Kao da koronavirus nije bio dovoljan, prije otprilike tjedan i pol u nedjelju u Zagreb je pogodio razoran potres 5,5 stupnjeva magnitude po Richteru. Šteta je ogromna i sad je veliko pitanje kako će se država ili grad s njom suočiti. Ja sada pozdravljam Renata Peteka, zastupnika u Zagrebačkoj skupštini. Dobar dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Vidjeli smo, jučer je bio sastanak između Andreja Plenkovića i Milana Bandića kako bi se točno razjasnilo tko bi trebao raditi što po pitanju posljedica ovog potresa. Pratili ste tu presicu, vjerujem. Je li vam sada lakše, recimo to tako? Nažalost, nije. Ono što smo mogli vidjeti od strane nacionalnog stožera, koji vrlo dobro komunicira u ovom kriznom vremenu pandemije zbog koronavirusa, nažalost ne možemo vidjeti u gradu Zagrebu. U gradu Zagrebu zbog potresa, oni koji su stradali posebice, koji su izgubili svoje domove, još uvijek, evo skoro 10 dana od potresa, žive u jednoj agoniji, žive u jednom sustavu koji zapravo to nije. Ono što bi svi mogli očekivati od jedne uprave koja je ozbiljna je da postoje određeni protokoli u takvom postupanju, da postoje određeni planovi i da gradonačelnik sa svojim timom povlači poteze koji odaju dojam vlasti koja je odgovorna, koja ima plan kako upravljati krizom u određenoj situaciji i koji će biti sljedeći koraci, sljedeće faze kako bi se iz te krize izašlo. Što su oni po vama trebali, što je grad Zagreb, što je uprava trebala napraviti? Pa Zagreb ima čak i ured za upravljanje u hitnim situacijama, dakle poseban ured sa svojim pročelnikom koji bi trebao brinuti upravo o ovakvim situacijama. Kažete, nisu bili na razini. Što su trebali napraviti? Pa nisu bili na razini, svi smo svjedočili kako su u tim trenucima bolje bili organizirani Bad Blue Boysi koji su odgovorili na nekoliko kriznih situacija u tom prvom danu. Također i alpinisti su se angažirali u sljedećim danima i popravljali samoinicijativno u dogovoru s naravno s vlasnicima, ljudima krovove, skidali dimnjake. Tek od ovog ponedjeljka smo mogli vidjeti da su sada određene ulice u gradu zatvorene, da se sustavno radi. Do sada je to bila jedna dezorientiranost, jedna kaotična situacija koja je nažalost u jednom dijelu još uvijek vlada Zagrebom. Vlada zbog toga što ljudi koji su evo izgubili domove još uvijek nemaju precizne informacije kako će se i u kojim etapama rješavati njihovi problemi i što mogu očekivati kao pomoć od grada Zagreba. Čuli smo jučer od Milana Bandića kako su Zagrepčani na neki način i sami krivi jer nisu ulagali sve ove godine u svoje nekretnine, nisu obnavljali fasade ili nisu osigurali te iste nekretnine. Postoji li tu odgovornost građana Zagreba? Apsolutno postoji, svako treba brinuti o svojoj imovini. No grad Zagreb je trebao predstaviti jedan program s obzirom da je želio revitalizirati i sačuvati znamenitosti Donjega grada kako bi pomogao vlasnicima tih objekata da se ti objekti obnove kao što su se obnovili gradovi primjerice Prag ili neki drugi i to s sredstvima Europske unije. Gradonačelnik je ponudio samo obnovu fasada, što nije dobro prošlo. On je predložio 5000 fasada u 10 godina. Evo, danas sam baš provjeravao, obnovljeno je svega 5 fasada, a sad smo trebali biti na 1000. fasadi obnovljenoj u gradu Zagrebu. No te fasade ne bi spriječile posljedice ovakvog potresa. Dakle, gradonačelnik se bavi vanjštinom, to je njegov stil rada. On zapravo ne radi sustavno, ne radi odgovorno i to se upravo vidi u ovoj krizi. I zbog toga grad živi u jednoj agoniji, živi u jednoj opasnoj situaciji jer ljudi ne vide što je pred njima. Loše se komunicira i građani naprosto nemaju povjerenja, a to se vidi iz toga da niti ne uplaćuju na račun koji je grad Zagreb otvorio upravo kako bi se sanirale posljedice ovoga potresa. E sad, što vi kao oporba nudite? Predlažete li možda nekakvu veći udio države u financiranju i saniranju ove štete? Očekujete li od Zagreba da na neki način financijski se više uhvati u koštac sa tim? Jer Milan Bandić poručuje grad Zagreb s obzirom na svoj proračun jednostavno nema novaca za ono što ljudi očekuju. Nažalost, već kad smo razgovarali oko krize vezano uz pandemiju, predlagali smo da se ide u rebalans proračuna, da se zaustavi svi nepotrebni radovi, da se zaustavi trošenje novca na projekte u kulturi,
koji se neće moći realizirati zbog trenutne situacije, da se zaustavi projekti financiranja sportskih aktivnosti koje su također stale, a također i određeni projekti investicija ili gradnje spomenika domovini ili priprema za ljeto na Savi, što se još odvijalo prošloga tjedna, a što se tiče gradnje spomenika domovini i ovoga tjedna. Je li to gospodine Petek populizam? Jer na taj način, odnosno taj iznos koji bi se uštedio, govorimo o nekoliko desetaka milijuna kuna. Ono što je potrebno za riješiti probleme Zagrepčana koji su najpogođeniji ovim potresom, vjerojatno će biti potrebne milijarde kuna. Jasno je. No u ovoj prvoj fazi imamo određene troškove i građanima treba jasno predstaviti što grad može učiniti. Mi bismo mogli u rebalansu proračuna naprosto srezati sve nepotrebne troškove u ovom trenutku i sve preusmjeriti kako bismo pomogli onima koji su najviše stradali u ovom potresu, a također i onima koji su ugroženi u svom radu, dakle poduzećima vezano za pandemiju koronavirusa. Mi smo predlagali već takve neke mjere, pisali smo, javno se obraćali i gradskoj upravi da se što prije organizira izvanredna sjednica gradske skupštine upravo kako bi donijeli jedan paket mjera, kako bi maksimalno srezali troškove svuda gdje je to moguće i preusmjerili ih kako bi se što bezbolnije izašlo iz ove krizne situacije. U ovoj prvoj fazi, da tako kažem, rješavanja ovoga problema vezana za potres, dakle imamo ljude na terenu koji volontiraju, koji rade bez naknade i tu već postoji određeni problemi jer oni to sustavno na taj način tjednima više ne mogu raditi. Poslije toga dolaze dakle uključivanje ostale struke i tu trebamo i vidjeti na koji način će gradonačelnik reagirati s obzirom da je on pokrenuo proces vođenja obnove grada Zagreba odvojeno od one ideje, od onoga što je predstavio premijer Plenković. Dakle, dolazimo u situaciju gdje će opet možda Zagrepčani ostati taoci u koalicijskim prepucavanjima Milana Bandića i HDZ-a u gradskoj, odnosno na državnoj razini. I sami ste rekli da određene potezi ovise kakav će izgledati taj novi zakon, a zakon donosi naravno Sabor, a poslije toga mi tek možemo razmatrati u okviru toga zakona na koji način se grad može konkretno uključiti kako bi kvalitetno upravljao rješavanjem ovog problema, jer zapravo obnova grada će očito trajati više godina. E sad, Milan Bandić rekao je da bi ta obnova mogla trajati i do 10 godina. To zvuči kao nevjerojatno dug rok, jer znamo da su se neki europski gradovi znali u kraćem periodu obnoviti nakon što bi bili u potpunosti sravnjeni sa zemljom od recimo bombardiranja u Drugom svjetskom ratu. Pa jasno je, dakle, da ćemo sigurno imati određene teškoće zbog toga što postoje određeni protokoli, određeni zakoni koji usporavaju ovaj proces obnova određenih zgrada koje su zaštićena kulturna baština. A takvih zgrada ima dosta na području Donjega grada. Iz dostupnih podataka od jučer, dakle, više stotina zgrada će morati ići praktički u rušenje, u novu gradnju ili će se morati sanirati prema strogim propisima. Vidjet ćemo koliko će ministar Štromar uspjeti u svom naumu da se ti propisi zapravo olabave, da se možda čak suspendiraju u jednom dijelu kako bi se sve skupa moglo ubrzati. Ono što će biti bitno građanima, a i gradu, jer grad također ima dosta imovine koja je nažalost oštećena, će biti kako će i kojom brzinom će se moći rješavati sve te stvari. A to je nešto što nas trenutno sve brine, jer za razliku, na primjer, od vođenja ove krizne situacije oko koronavirusa, mi takvu vrstu transparentnosti i komunikacije, planiranja, nažalost, nemamo u ovoj krizi koja je prouzrokovana ovim strašnim potresom. I pitanje za kraj, kažete, očekujete sjednicu skupštine uskoro, znate li nešto konkretnije kada bi se ona mogla održati, koliko ova situacija s potresom koronom vas onemogućava u radu? Vidimo da se ovaj nacionalni parlament preselio u drugu zgradu. Postoje rješenja da se sjednica može održati. Vjerujem da će biti stav cijele oporbe da ukoliko može zasjedati Sabor, da onda možemo i mi pronaći adekvatne uvjete, da poštujemo sve upute nacionalnog stožera, a da istovremeno donesemo važne odluke, jer one su važne za građane grada Zagreba, kako bi im se pomoglo da u ovoj situaciji zapravo ostane što više tvrtki i da što manje građana ima naprosto sve manje problema sa plaćanjem režija i sa plaćanjem drugim naknadama koje plaća gradu, a koje se trenutno mogu suspendirati, ukinuti ili barem odgoditi. Hvala vam puno na ovom gostovanju u našem programu. Hvala lijepo i vama.